Poštovani gledatelji, dobar dan i srdačan pozdrav iz Jastrebarskog. Kišica koja je jučer i danas padala i u našem gradu pravo je osvježenje. Nadam se samo da će bar i malo ublažiti posljedice ove dugotrajne suše. Era je godišnjih odmora, događaja je sve manje, no mi smo vam i za danas pripremili nekoliko zanimljivih priloga. Ostanite s nama. Sveta Jana ti prekrasno mjesto, svakom te je zaboraviti teško. Kaže poznata svetojanska himna i zaista Sveta Jana sa svojim vinorodnim brežuljcima, pitomim goricama, svakom ostaje u lijepom sjećanju. Najveće od 17 slikovitih svetojanskih sela je Gorica Svetojanska, koja je crkvom Svete Ane i središte cijelog kraja. Ova barokna građevina datira još iz 1687. godine, a Sveta Ana je zaštitnica cijelog svetojanskog kraja. Njen srpanjski blagdan, popularno Janinovo, velika je svečanost koja povezuje vjeru, običaje i tradiciju. Za vrijeme blagdana Svete Ane, već drugu godinu zaredom u organizaciji svetojanskih mjesnih odbora, na centralnom trgu ispred crkve održava se manifestacija Srcem i dušom za Svetu Janu. Naime, radi se o akciji kojom se prikuplja novac za sanaciju klizišta kojim je najviše ugrožena svetojanska ljepotica, crkva Svete Ane. Manifestacija Srcem i dušom za Svetu Janu dobila je jedan viši status, ona je podržana i kao turistička manifestacija Zagrebačke županije i idemo naravno dalje sa njome zato što na taj način zapravo potičemo sve oko nas. Evo ga, mi dajemo nešto od sebe, molim vas dajte nam i vi jer sami smo nemoćni. Znači, u pitanju je zaista veliki greben, veliko klizište koje, na kojem se nalazi crkva i na kojem se nalaze groblje, padne groblje, padne crkve. Mi još toga možda nismo svjesni, ali pokazatelji rupe na crkvi su nažalost sve veće i zapravo klizište sve više i više dolazi do izražaja. U Svetu Janu se isplati doći. Inače ovdje je lijepo, lijepi je krajolik. Tako je, Sveta Jana je bogata, ona je potencijalno bogata. Od prirodnih izvora, vode, od kamena, znači rudnog blaga. Ona je bogata ljepotom svojom, ona je bogata i ljudima. Ona je bogata sa udrugama, mjesnim odborima. I mislim da se isplati ulagati u Svetu Janu. Gospodine Erben, Sveta Jana je, rekli ste, prekrasan kraj. Sveta Jana ima i svoje lijepe kulturne spomenike. U Svetu Janu se isplati doći. Tako je, isplati se doći u Svetu Janu zato što imamo zaista lijepih spomenika kulture. Tu je stari grad Turanj koji ide i ove godine u obnovu. Tu je crkva Svete Ane koju zaista treba spasiti kao vjerski objekat i kao vrijedan spomenik kulture. Tu su naši mlinovi iz 19. stoljeća, tu je naš bazen svetojanski, tu su svetojanske toplice, tu je Japetić, tu je stvarno ljepota kojom nas je podario stvoritelj i u koju se isplati doći, ulagati i razvijati. Treba reći da za one koji su, eto, zainteresirani, sve o tome mogu saznati na našim novim web stranicama. Naša nova stranica, odnosno adresa je, web adresa je www.svetajana.hr. Tamo, eto, pišemo o svim našim događanjima, o svim htjenjima, inicijativama, ne samo jednih, nego svih na području kompletne Svete Jane. Znači, od danas na web stranicama može se nešto naći i pročitati o Svetoj Jani. Tako je, može se, evo ga, pročitati i o ovoj našoj manifestaciji koja, eto, ide dalje, koja je stvarno dala rezultate, ja vjerujem da će dati i ostale rezultate, a to je sanacija koja slijedi, znači prema programu mjera Ministarstva kulture i Građevinskog fakulteta, slijedi sad sanacija, zatim idejno rješenje, znači idejni projekt, zatim izvedbeni projekt. I tako ja smatram da bi kroz nekoliko godina imali zaokruženu cjelinu, znači centar spašen, crkva spašena, groblje spašeno i jedan vrijedan spomenik kulture i vjerski hram, eto, spašen i na ponos Svete Jane da živi dalje. A recite nam, što se tiče Turnja, šta se tamo događa? Hoće li biti daljih istraživanja ili hoćete li uspjeti zaštititi taj objekat onoliko koliko ostalo od njega? Da, gledajte,
Sad su momentalno pregovori sa Ministarstvom kulture, sa konzervatorima, radi se znači po programu Ministarstva kulture, odnosno po programu Građevinskog fakulteta Zavoda za geotehniku iz Zagreba. Sve što oni su propisali treba obaviti, mi ćemo se toga držati. Nećemo zaista odstupati zato da ne bismo pogriješili. Jer bolje da budemo sigurni, bilo bi kudi kamo, mi bi bili presretni da istraživanja pokažu da je dolje stabilno. Pa da znamo da na čvrstom grebenu nešto gradimo. Međutim, kako stvari stoje, baš i nije tako. Za vrijeme ovogodišnje akcije Srcem i dušom za Svetu Janu, na prigodnoj zabavi nastupili su glazbeni sastavi, pjevački zborovi i solisti, a brojnim sponzorima uručena su priznanja i zahvalnice. Gjaskanski samostan spada u prvu kategoriju spomenika kulture u Hrvatskoj. Podigao ga je zajedno s crkvom Blažene Djevice Marije Ban Petar Erdedi za Dominikance, koji su zbog ratova s Turcima otišli iz Jastrebarskog, a krajem 16. stoljeća Ban Toma Erdedi u samostan je pozvao prebjegle bosanske Franjevce, koji u Jastrebarskom borave do prije 20. godina, kada samostan preuzimaju Cisterciti, monaški red Katoličke crkve. Kao i mnogi drugi kulturni spomenici u našoj zemlji i u našem gradu, Jaskanski samostan vabi za obnovom. Stoga u programu za uređenje i obnovu kulturnih spomenika Jaskanskog gradskog poglavarstva, samostan i njegova crkva imaju prioritet. Radovi na uređenju krovišta započeli su još prošle godine, a nastavljeni su ove uređenjem tornja crkve. Ovih dana kod samostana zatekli smo i Vladimira Pačića, člana Jaskanskog gradskog poglavarstva, koji je osobno dao veliki doprinos da se pokrene obnova jaskanskih kulturnih spomenika. Važnu materijalnu potporu ovom programu dalo je Ministarstvo kulture i njegov odjel za zaštitu kulturnih spomenika, rekao nam je ovom prilikom Vladimir Pačić. Krajem prošle godine, prema propisima i standardima koje zahtijeva Ministarstvo kulture, kandidirali 12 naših objekata koji su od kulturne važnosti i spomeničke važnosti i u program su ušla 4 objekta, znači to je ovaj samostan Cistercita na kojem se sada nalazimo, to je stara Napoleonova zgrada na koju treba adaptirati djelomično, imamo ovoga manji broj mlinica i imamo sanaciju gdje se radi projektna dokumentacija za sanaciju žitnice u dvorcu, kod dvorca Erdedi. To je dio koji smo zatražili potporu od ministarstva i dobili smo samo za te objekte. S tim da bih htio naglasiti da već sada se rade programi za iduću godinu gdje ćemo kandidirati ove objekte da se nastavi sa tim radovima dalje i još nove objekte koji su nove stare objekte koji će ući, nadamo se, u program financiranja od ministarstva. Što se konkretno zapravo radi ovdje sada kod ovdje u kloštru u cistercitskom samostanu? Na samostanu se sada obnavlja zvonik crkve, zvonik i toranj. Radi se naime o sanaciji drvene građe koja je bila u vrlo lošem stanju. 40 do 50% građe je zamijenjeno sa novom građom. Kompletni opšav je napravljen novi. Stari lim koji je bio pocinčan i koji je bio truli je zamijenjen. I kroz par dana će biti kompletno obučeni toranj sa novim bakrenim limom. Htio bih ovdje naglasiti da je cjelokupna investicija vrijednosti oko 250.000 kuna i da ju zajedno financiraju Ministarstvo kulture pod ingerencijom regionalnog centra za zaštitu spomenika i gradsko poglavarstvo. A ovi radovi su dosta zahtjevni. Vidimo, zapravo na neki način je uz oštećenja krovišta došlo i do oštećenja zidova. Da li namjerava se i tu nešto poduzeti? Da, već su bili obavljeni razgovori sa profesorima sa Građevinskog fakulteta i dogovoreno je da se naprave tokom jeseni sondažna ispitivanja i bušenja kako bi se spriječilo daljnje pucanje zidova i sondiranje temelja. To bi bila prva faza, a u idućoj fazi koja je isto dogovorena krenut će se u daljnju realizaciju pokrova krova i koji će trajati više godina jer radi se o velikoj površini i o zahtjevnom krovištu. Osim toga, bitno je naglasiti da je potrebno i sanirati krovište koje je
nekad davno bilo obnavljeno i koje je nekvalitetno bilo obnovljeno, koje je još više utjecalo na pucanje svoda unutar crkve. I iduće godine zapravo isto tako očekuje se nastavak ovih radova. Koliko zapravo ukupno sredstava je moguće godišnje akumulirati za obnovu tih, zaštitu zapravo tih spomenika? Mi se nadamo da ćemo za iduću godinu uspjeti planirati i realizirati između 400 i 500 tisuća kuna za sanaciju spomenika kulture. Znači, to se odnosi prije svega na nastavak radova na samostanu, zatim daljnja obnova Napoleonove zgrade, izrada projektne dokumentacije na žitnici, koja je isto od vrlo visoke spomeničke vrijednosti, i još probat ćemo ići u realizaciju manjih objekata koji su manje zahtjevni da bi se uljepšala naša gradska pročelja i koji su krovišta koja su u lošem stanju, a koje su od spomeničke važnosti. Šteta je samo što obnova kulturnih spomenika u Jastrebarskom nije pokrenuta davno prije, jer bi više njih bilo spašeno od propadanja. Prošle subote završeno je natjecanje u ovogodišnjoj malonogometnoj ljetnoj ligi Prigorje 2003. Četiri najbolje momčadi ovogodišnjeg natjecanja, Bikini Patrol, Slavetić, Dragovanščak i Fota Jaska, odmjerili su snage u polufinalnim utakmicama. Nakon oštre borbe, Slavetić je pobjedio Foto Jasku sa 2:0, a Bikini Patrol ekipu Dragovanščaka rezultatom 4:0. Tako su se u finalu našle ekipe Bikini Patrol i Slavetić. Nakon 40 minuta igre u finalu nije bilo pogodaka, a u izvođenju penala bolji su bili igrači Bikini Patrola i rezultatom 3:2 osvojili prvo mjesto, pehar i nagradu od 4000 kuna. Voditelji ekipe Bikini Patrola bili su Davor Štimac i Dubravko Šojić. Da, ovo je prvo gostovanje ove ekipe na ovoj ligi. Ja sam jako sretan i zadovoljan što su moji dečki osvojili prvo mjesto, jer to je mlada perspektivna ekipa koja se nadam da će i na Martinju isto puno postignuti na našem jaskanskom domaćem terenu. A ovdje svakog petka se odigravala ova liga 2 mjeseca. Mislite li, Dubravko, da je to dobro što se zapravo nešto događa, osobito u vrijeme kad nema nekih sportskih zbivanja? Apsolutno, apsolutno je to u redu da se tako nešto događa i da i ovaj kraj tu u Dragovanščaku isto da se od ovakav turnir događa. Vidjeli ste sami koliko tu bilo puno publike i ljudi i tih igrača poznatih koji su bili na tim turnirima. Ja mislim da je najveća vrijednost toga svega što je pobjedila ipak na kraju mladost i momčad ekipa moja. Čestitam vam. Hvala lijepa vam. Pehar za drugo mjesto primila je ekipa Slavetića, za treće momča Dragovanščaka i četvrto Foto Jaska. Za najboljeg igrača ovogodišnjeg natjecanja proglašen je Mladen Šelebaj iz ekipe Slavetića. Najbolji igrač Lige 2003. Mladen Šelebaj. Mladen, vjerojatno si sretan večeras. Je, svaka čast, strašan turnir, prva liga. Više ovakvi kad bi bilo, bilo bi fenomenalno. Mladene, nogomet je tvoj hobi, voliš nogomet, igraš nogomet? Pa je, u svak se to rješavam polako, uz jedan pravi hobi, uz zadovoljstvo jedno, i to je to ono kaj me zadovoljava, kak bi to rekli. Igraš samo mali nogomet ili veliki? Ne, u Dragovoljcu igram veliki, a mali nogomet ovak malo je za frkancije s dečkima i to je to ono. Pa dobro, ovdje je bila velika konkurencija, bilo je dobrih igrača. Evo, ti si osvojio ovaj pokal za najboljeg, tvoja ekipa je osvojila drugo mjesto, je li tako? Da. I evo, zahvaljujem se organizatorima koji su mi pružili tu priliku da pred svima pokažem svoje znanje, koliko je kako tako, ali pokazao sam da ipak neke vrijedim, da neke razumijem u tom nogometu i to je to bilo. Hoćeš, Mladene, doći druge godine? A ako nas budu zvali, naravno da bomo došli, nema problema. Sa 11 postignutih golova, najbolji strijelac ovogodišnje ljetne lige bio je Nikola Bucković iz Bikini Patrola, a za najbolji golmana proglašen je Franjo Šelebaj iz ekipe Slavetića. Sebastian Teriha iz Bikini Patrola zasluženo je proglašen najkorisnijim i fair play igračem. Na kraju natjecanja zadovoljni su bili organizatori i članovi Malonogometnog kluba Prigorac, koji već treću godinu zaredom organiziraju ovo natjecanje.
Ove je godine sudjelovalo 16 ekipa, pa je i kvaliteta lige i samih igara bila na dosad najvišem nivou. Svake godine sve više ovo momčadi se prijavljuje, a to je dokaz da mi dajemo kao organizatori Malo nogometni klub Prigorac, dajemo sve od sebe, znači kao je ono u našim mogućnosti. Evo, bili ste upravo, rekli ste, ovo je treća godina, da mi već smo stekli nekako iskustvo i svake godine sve više poboljšavamo ovoga, kvalitet lige. To je i dokaz da već 16 momčadi se prijavilo ove godine i to je lijepa brojka i mi se nadamo da će na godine biti i još više. Jer ovo je prekrasan ambijent, naši su domaći ljudi ovoga zadovoljni, ljudi sa strane dolaze i novi svake godine. I to je nama još veći postrek da nastavimo ovako dalje. Već po dobroj staroj tradiciji, po završetku natjecanja održana je velika vrtna zabava na kojoj su pobjednici proslavili svoj uspjeh. Stari Škanjci, Jaskansko je društvo starijih nogometaša kojima je ovaj sport poslužio ne samo kao dobra rekreacija, već i kao dobra zabava i druženje svakog ponedjeljka i subote. Redovito igraju na sajmištu, imaju svoja pravila, sve zapisuju, od toga tko je tog dana igrao, tko je dao golove, kakovo je bilo vrijeme, ali i tko je, ne daj Bože, izazvao kakovu svađu, koju će na kraju odlukom disciplinske komisije morati platiti u vidu dobre kotlovine ili još bolje kapljice. Društvo ima i svog sportskog komesara koji se brine o svemu, a tu prestižnu dužnost posljednje dvije godine obavlja Stipe Bučar, koji nam je rekao da se Jaskanski stari Škanjci druže ovako još od 1972. godine. Prema zapisu ovo društvo djeluje od 1972. godine. Osnovalo ga je jedna družina ljudi koji su se eto tako dosjetili da se malo druže ponedjeljkom i subotom i odabrali su ovaj plac ili ovo igralište na sajmištu koje mi eto redovno uz svoje radne akcije održavamo, kosimo, valjamo, tako da pripremimo igralište da bi što kvalitetnije bilo, da bi se mogli lijepo družiti ponedjeljkom i subotom. Provodimo slobodno vrijeme u nekim prigodama kad neko ima nešto ovako ili dobije unuku ili dobije zeta, ženi se. I onda napravimo si u ovim prostorijama fešticu. Ovaj prostor nam je ustupila jedna, nažalost, sada pokojna baka Ana. I mi se tu redovno sastajemo svaki ponedjeljak i subotu. Imamo svoje regule koje svi moramo poštivati. Biramo svojega, kao što ste rekli, komesara, kojega nakon godinu ili dvije godine zavisi kako obnaša društvo, dužnost i kako se ponaša. I onda ga skupština bira novoga. Eto, sad zadnje dvije godine ovu dužnost obnašam ja, ne znam do kada ću, dok ću biti dobar, kad neću biti više dobar, kad neću vršiti dužnosti koje su mi zadane, dolazi do skupštine i mijenja se komesar. Imamo svoje regule koje moramo poštivati, imamo članarinu svaki mjesec iz čega se i društvo i ova družina financira i ovako priređuje koje kakve zabave, fešte. Koliko vas ima? Pa u društvu nas trenutno ima 34. Član može postati onaj stariji od 30 godina nadalje. Imamo od 33 godine nadalje, imamo i jednoga najstarijeg člana, nažalost nema ga danas među nama, on je na odmoru i vrlo je aktivan, u penziji je. Nećemo reći koliko ima godina, jer neće ni on otkriti koliko ima godina, a moram napomenuti da ima iznad 70. Znači, nije opet, godine nisu važne za ovo društvo, važan je duh, važno je prijateljstvo i važno je druženje. Jedan od osnivača starih Škanjaca, kojeg smo proteklog ponedjeljka zatekli na igralištu, ali i poslije na fešti, je Zdenko Štetner, uvijek spreman na šalu i razgovor. Zamolili smo ga da se prisjeti kako je to bilo sada već davne 1972. godine. Bilo je to davno, ljeto, vrijeme, pa onda bili smo i relativno mladi, pa da malo u to vrijeme i utučemo, lijepo smo se dogovorili, pa smo krenuli sa malim nogometom. Počeli smo na centrali, pa na centrali koja je bila i u izgradnji, pa kad smo tamo prestali igrati, onda smo se vratili nazad na sajmište. Sajmište je meni u divnom sjećanju jer tu sam počeo igrati nogomet za Jastreb, to je bilo pred
dosta, dosta godina. I sada u toj ekipi od početka ima nas jedno 5-6, među njima najstariji je također Stjepan Medovski, naša legenda i Jastreba, Jaske i Sajmišta. A tako, također među njima tu je i Nikola Žunac, moj brat Dado Štetner, Stjepan Mataušić i kasnije, da ne nabrajem, ova plejada igrača koji su ovdje. Zdenko, znači član Škanjaca si dok možeš biti? Upravo tako. U zdravom tijelu, zdrav duh. Nekadašnji jaskanski nogometaš Mićo Lucić također se pridružio starim Škanjcima. Nas je zanimalo koliko je dugo već u društvu. 30 godina sam ja već tu. I kako si se zapravo odlučio ovako priključiti se ovakvoj skupini? Čujte, dobra je klapa, društvo je dobro, imamo i međunarodne igramo, ako vani igramo sa nekim drugim klubom, to nazivamo međunarodne, oni nama pripreme feštu, kad oni dođu k nama mi njima feštu i tako uzvratne imamo susrete. Čuo sam da ste član disciplinske komisije, šta ona radi? Ja sam predsjednik disciplinske komisije sa 3 člana i ako je kakova svađa na igralištu, i posvadimo se, prekunemo jedan druga, posle utakmice trebalo bi svaki pružiti ruku, izvinuti se jedan drugome i onda se to ne kažnjava. Ali ako taj član koji je napravil nekakvu svađu ili kletvu nije se izvinu, znači ulazi u zapisnik i onda disciplinska komisija prije godišnje skupštine razmatra, to su 3 člana, i kažnjavaju se, ne novčano, ali se kažnjava sa 6 kila kotlovine, jer za nas je 6 kila kotlovine mora biti, 5 litri vina ili 10 litri vina, i takve su to kazne. Gospodin Ribrać, evo vas možemo vidjeti svagdje, u ribičima, nogometašima, pčelarima, zapravo najljepše se družiti. Najljepše družiti i, kako je rekao to jedan kolega prethodnik, u zdravom tijelu zdrav duh i druženje nas uvijek prati dalje. A evo, čuli smo da bi se postao član starih Škanjaca, mora se imati preporuka. Uvijek recimo da bi postao član starih Škanjaca, mora biti neka preporuka od jednog našeg člana i mora biti godine 33 godine navršene i dva kuma takozvana mora imati. Ne? Kako ste vi postali član Jurca? Isto tako, došao sam tu malo, jedan utakmicu sam odigrao, jedno gledao, drugo malo odigrao, nakon druge odigrane utakmice morao sam si naći dva kuma koji su za mene garantirali moju privrženost ovdje, da se ponašam kako treba, regule da pratim. I pala normalno, ili odojak ili kotlovina, upisnina je obavezna. Nije vam žao što ste došli? A joj, pojeli smo već puno odojki, još budemo. Čekamo sve dobre duše. I tako se druže jaskanski stari Škanjci. Prošlog ponedjeljka mala fešta, ovoga puta uz janjetinu, bila je u povodu kupnje novog kamiona sportskog komesara društva Stipe Bučara. Bila je to prilika da se nazdravi pjesmom novom kamionu, ali i vlasniku, koji je ovoga puta počastio društvo. Već po tradiciji jaskanski su motokros djelatnici protekle subote u Mladini pokraj Jastrebarskog priredili ugodnu ljetnu večer brojnim ljubiteljima oktanskih uzbuđenja. Noćni superkros za Alpe Jadran Cup i prvenstvo Hrvatske okupio je niz znanih imena iz Hrvatske, Slovenije i Austrije. Mogle su se vidjeti atraktivne utrke, ali i dosta iznenađenja. Tako je primjerice naš najbolji motokrosist Nenad Šipek izgubio utrku u klasi 125 od raspoloženih Marka Ljeljaka, koji je dva put bio najbrži, i mladog Antonija Šameca. No zato je leteći Zagorec triumfirao u klasi 250 nakon velike borbe sa svojim starim rivalom jaskancem Goranom Goričkim i Ivicom Štefancem. Najbolji stranci u ovim klasama bili su Slovenac Aljoša Jelovšek u 125 i Austrijanac Andreas Hirschbugl u klasi 250. Jedini pobjednik od inozemnih vozača bio je mladi slovenski majstor Rok Cajzek u klasi 85 ispred Austrijanca Benjamina Rutera i našeg Karla Goluba. Ekipno u natjecanju Alpe Jadran Kupa Hrvatska je bila najuspješnija.
U domaćem prvenstvu, u prvenstvu Hrvatske, u klasi 250, Šipek je bio najbolji, ispred Gorana Goričkog i Ivice Štefanca. Najbolji u klasi motora 125 kubika bio je Marko Leljak, ispred Antonija Šameca i Mirka Lovakovića, a u klasi 85 prvo mjesto pripalo je Karlu Golubu, ispred Hrvoja Kušana i Mateja Jaroša. U konkurenciji juniora u domaćem prvenstvu pobjednici po klasama bili su Nikola Novoselac u klasi 85, Marko Tumbri u klasi 65 i Karlo Lopuh u klasi 80 bez minjača. Najuspješniji vozači domaćeg kluba Ina Jaska bili su Saša Matušić na 7. mjestu u Alpe Jadran Kupu u klasi 250 i Ivan Blažek na 9. mjestu u klasi motora od 125 kubika. I bilo je to sve u današnjoj emisiji, posljednjoj prije ljetne stanke od mjesec dana. Vidimo se ponovo 5. rujna. Hvala vam što ste bili s nama, srdačan pozdrav i doviđenja do 5. rujna.